Dakle, on je neproporcionalno puno šampiona dao. Dakle, povijest hrvatskog tekvondoa je zaista velika i jaka, ali vjerojatno niko nije očekivao da iz jednog takvog malog mjesta, i mi nemamo drugog primjera u Hrvatskoj, da iz tako malog mjesta je toliko puno šampiona nastalo. Jednostavno, pravo čudo. Što mislite, ko je tome krivo? Dragan Pinjuh? A vjerojatno Dragan Pinjuh, ko drugi. On je to osnovao, on je to podigao. Dakle, očigledno se radi o velikoj ljubavi za tekvondom i velikim znanjem i trudom i to je urodilo plodom. Pokazuje da se u jednom malom mjestu gdje nema veliki izbor jer nema puno stanovnika mogu napraviti praktički svjetski rezultat. I ovo je prizor 600 djece? Apsolutno, to je veliki broj za hrvatsku djece i to pokazuje da oni cijene i Knin i tekvondo klub u Kninu i Dragana Pinjuha, a i Savez je dao značaj jer upravo smo krenuli sa natjecanjem za nacionalnu rang listu. To je nešto kao prva liga u Hrvatskoj. To je početak sada ovdje u Kninu. Boduje se za juniorsku nacionalnu rang listu, sve borbe koje će se ovdje odvijati. Dakle, jedan novi sustav natjecanja počinje danas u Kninu. Nije za Knin čudo, to je za hrvatski tekvondo čudo, a i za evropski i svjetski. Knin kao Knin spada u evropski vrh, sigurno. Tekvondo Div Knin sa napravljenim rezultatima spada u evropski vrh, u svjetski malo teže, ali u hrvatski on je među prvih 5-6 klubova u Hrvatskoj, sigurno. A Hrvatska inače, po mojoj slobodnoj procjeni, spada među 5-6 svjetskih zemalja, u Europi među prve dvije.